Žene liderke su sve one koje svojim znanjem i vještinama u različitim segmentima društva utiču na promjene i poboljšanje društva u cjelini. One pomažu u ostvarivanju velikih značajnih ciljeva. Ovo je priča o četiri Bošnjakinje koje su pokazale rezultate u sferi afirmacije žena, menadžmenta, politike, obrazovanja i drugim sferama života. Priču je pripremila produkcija Utilis u okviru projekta OSEA. Alma Destanović, politolog, rođena je u Peći. Osnovno obrazovanje je stekla u Pećkoj banji, srednje u tehničkoj školi u Peći na smjeru elektrotehničar računara. Zatim nastavlja studije na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, smjer politolog i dobija zvanje diplomirani politolog. Trenutno je na postdiplomskim studijama na Fakultetu kriminalističkih nauka u Sarajevu, smjer međunarodna bezbjednost i diplomacija. Zaposlena je u Opštini Istok kao koordinator za prava i integraciju zajednica. Da li je teško probiti se i uspjeti kao žena na ovom području gdje još uvijek ima predrasuda o položaju žena, ali i u ovim vremenima gdje dominantno mjesto drži muškarac? Pa vidite, život sam po sebi u današnjem vremenu tranzicije na Kosovu je dosta težak i zahtjevan. Biti uspješan u ovakvim okolnostima je zaista dosta teško. Kada je uloga žene, posebno u političkom životu među muškarcima, na našim prostorima može biti jako interesantna, ali prije svega svaka žena mora biti obrazovana, znati šta hoće u životu, imati cilj i tražiti naravno sredstva da uvijek taj cilj bude opravdan. Kada je naše područje u pitanju, mislim da u posljednje vrijeme napredujemo što se tiče obrazovanja žena i žena na odgovarajućim mjestima, na mjestima u državnim institucijama, na mjestima gdje žene mogu da predstavljaju državu, opštinu, zajednicu itd. Tako da, naravno, to je na zadovoljstvo svih nas žena. Naravno da sve mi zajedno moramo da se trudimo i radimo na tome da budemo ravnopravne sa muškarcima, bar u pitanju kada su položaji, poslovi, raspodjela poslova itd. Ono što bih ja voljela da na našim područjima se više pažnje posveti ženama, djevojkama zapravo, djevojkama koje možda sad uče srednju školu, završavaju, da naravno upisuju fakultete, ali da dobro razmisle šta žele u životu, znači čime žele da se bave, da ne upisuju nešto što im je najbliže, najlakše, ne znam ni ja, nego da svi se potrude da pomognu toj djevojci da završi nešto što sutra može da primijeni u životu, nešto gdje će zavisiti i zajednica od nje i naša država, jer ja mislim da svi mi mladi ljudi, mlade žene, moramo da radimo za našu državu i naravno moramo da se obrazujemo jer naša država je jako mlada. U našoj državi za mlade ljude ima posla i sigurno će biti posla. Sada je na nama koliko, znači, želimo da nam država bude uspješna, da nam društvo bude uspješno i tako dalje.